pismo koje je predsjednik Republike uputio predsjedniku vlade, a radi se o dopisu koji smo dobili od načelnika glavnog stožera, gdje piše ministru obrane i upozorava ga. Ja bih citirao to: vašu odluku dijelom doživljavam i kao nastavak dosadašnjeg postupanja koje ima sve elemente strateškog zlostavljanja mene osobno kao čovjeka i vojnika, a što je počelo traženjem moje ostavke i nastavilo se brojnim javnim prozivanjima i priopćenjima na službenim stranicama MORH-a nizom grubih neistina. To se nastavljalo i kroz ovu odluku ministra, gdje se vojnicima neće uplaćati dnevnice kad izvršavaju potporu predsjedniku Republike, i to je nešto što također onemogućava da načelnik glavnog stožera obavlja svoje zadaće po Ustavu i po zakonu prema predsjedniku Republike i prema vrhovnom zapovjedniku. I ovo je situacija koja se ne bi smjela više tolerirati, mora se što prije riješiti. A ovo sam vam čitao zato što evo već prošlo je neko vrijeme gdje najveća razina jedne profesionalne osobe u Republici Hrvatskoj, to je našeg glavnog stožera, koji iskazuje svoje mišljenje, a evo nemamo odgovora do danas. Pa evo, predsjednik ima samo dva izbora. Ne ići i ne izvršavati svoju funkciju kao vrhovni zapovjednik, predstavljanje oružanih snaga na ovim događanjima, ili ići. Hoće li isplatiti novac? Dakle, pričamo o iznosu koji je sad trostruko veći od onoga što ste nas svi upoznali sa iznosima i ciframa i događanjima. Dakle, sigurno je, i to je svakako nedopustivo, i nadamo da se da toga neće doći, međutim, svi ljudi koji imaju valjanu zapovjed i valjani putni nalog će doći do svojih novaca. Na koji način? Pa nadam se da neće doći do toga, ali to je isključivo stvar i odluka ministra. Niste li mogli zapravo pretpostaviti da će do ovoga doći? Je li ovo zapravo rezultat inačenja ministra obrane i vrhovnog zapovjednika? Nije li zapravo ministar obrane već najavio da oni koji budu angažirani bez njegove suglasnosti da neće dobiti dnevnice? Zašto sad vam to ne ispira? Kao što je rekao kolega Lozančić, predsjednik Republike obavlja svoj posao za što je izabran. On je izabran da bi predstavljao između ostalog oružane snage u zemlji i inozemstvu. I to je nešto što ministar, što god mislio i htio, ne može i nema pravo ograničavati. Ako ministar sebi uzima pravo da odlučuje gdje će ići predsjednik ili gdje neće ići, ili da li će, kad predsjednik ide na Mirogoj, staviti vijenac gore, biti trubač ili ne, a to ministar želi odobravati, e onda je to problem. I to ministar nema pravo. Dakle, predsjednik će nastaviti dalje raditi kao i do sada. Ići tamo gdje treba, predsjednik smatra da je trebao ići u Vukovar i da je trebalo biti PZB, a ministar, ja ne znam temeljem čega, smatra da ima pravo ljudima koji su dolje bili, koji su odradili svoj posao, uskratiti dnevnice. Toga u Hrvatskoj ni u Ustavu ni u zakonu nema za to ovlast. Ako idemo dalje, ovo sve što mi govorimo je napisao načelnik glavnog stožera. Dakle, čovjek koji predstavlja i koji zapovjeda oružane snage. Dakle, on je taj koji daje zapovjedi, na temelju njegove zapovjedi se piše putni nalozi, tako se funkcionira oduvijek u ovoj zemlji i funkcionirat će se i dalje. Ili možda ministar smatra da on treba biti načelnik glavnog stožera, a to je onda sasvim jedna druga stvar. Gledajte, kao što sam rekao, o tome odlučuje načelnik glavnog stožera. I nezamislivo je, ako ikome u ovoj zemlji, bilo kojem građaninu, zamislivo da predsjednik nema pravo na tri osobe da mu nose vijenac ili da njega polažu, ili na trubača, i da za to treba tražiti dozvolu ministra, onda je to i suprotno Ustavu i zakonu, ali i po nekakvoj logici. Dakle, svakom građaninu je jasno ko je vrhovni zapovjednik, svakom građaninu je jasno da vrhovnom zapovjedniku treba omogućiti obavljanje njegovog posla, svakom građaninu je jasno da vrhovni zapovjednik predstavlja oružane snage i da mu oružane snage po toj logici u tome daju potporu. Tu ministra, osim kod izglasavanja proračuna i kod okvirnih, znači donošenja odluka, nema. I to je jednostavno nešto što je tako, što je oduvijek bilo tako, i dok se ne promijeni Ustav, će biti.
Evo, hvala lijepo.